Evo, klapa Nevera i danas za otvaranje Svetoga Vida, to je velika čast. Hvala gradu što nas je pozvao, to je nama velika čast kao što sam rekao. Gradu se jako dopala naša priča kad smo prošle godine na jesen slavili naših 25 godina na Korzu. Je bilo krcato ljudi, bilo je malo drugačije vrijeme, bolji uvjeti i gradu se jako dopalo pa su nas ove godine pozvali da se nama otvore svečanost Dana Svetog Vida. Pa klasičan repertoar, sve hitovi, malo primorski, malo Roža crvena i takve pjesme, ono što voli narod. Šteta što je ovako vruće, da je bar malo, počne bar malo oblaci pa bi bilo malo i više ljudi vjerovatno, pa bi ljudi s nama i zapjevali. Ovako ćemo vidjeti. Nestale su sve tajne ljubavi, sve tuge radosti i da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene. Dakle, Dani Svetoga Vida na Riječkom Korzu, nastupaju dječji zborovi Male Tratinčice i Tratinčice. Mali Tratinčice dolaze iz osnovne glazbene škole Aleksandar Jugmatić, okupljaju djecu od 3 do 6 godina, a one velike Tratinčice dolaze s istog mjesta, okupljaju djecu od 7 do 13 godina. I danas će otpjevati vesele, prigodne pjesmice, ljetne, proljetne i tako.